Poštovani gledatelji, pratite intervju tjedna na Cryptoverse.hr. Gost današnje emisije osnivač konzultantske tvrtke Resomnium, koji je u kriptu i blockchainu cijeli niz godina. Filip Blagojević. Filipe, dobrodošao u studio Cryptoversa. Hvala, bolje vas našao, hvala na ponovnom pozivu. Nije te bilo godinu dana, puno se toga dogodilo, ali ajmo mi na ove kurentne, recentne stvari. Tržište ne izgleda dobro. Imali smo klasičnu pre-FOMC korekciju, dakle već uobičajeno povlačenje pred odluku federalnih rezervi o kamatnim stopama, no zaraz se nastavio i nakon što je Fed smanjio za tih 0,25%, ali i najavio prestanak programa kvantitativnog stezanja za 1.12. Pa što se događa? Zašto ovakva reakcija? Mislim da je bilo očekivano smanjenje od 25 postotnih poena. Imamo još jedno smanjenje, očekivano smanjenje do kraja godine i mislim da bi bilo iznenađenje ukoliko dođe do 50 BPS-a smanjenja, a ne bi bilo iznenađenje ako to bude 0 ili 25. Tako da mislim da tržište u slučaju još jednog smanjenja od 25 ili od ostanka na 0 ne bi drastično reagiralo. Zašto nije odreagiralo jako pozitivno ili jako negativno, rekao bih da je to, mada imamo i drugih nekakvih vijesti gdje je, ne znam, Nvidia je sad u partnerstvu sa OpenAI-em i druge stvari se dešavaju. Imamo i to zatvaranje američke vlade koje uljeva neku dozu nesigurnosti, ali opet s druge strane otežava uopće izdavanje financijskih pokazatelja podataka, pa i Fedu otežava posao. Uvijek je nama lako reći, Fed, lako je njima, oni kontroliraju sve, ali puno podataka oni uzimaju u obzir, a sad teže dolaze zbog tog shutdowna, zbog tog zatvaranja do tih podataka. Ok, vjerojatno je na korekciju, tu daljnju korekciju dobrim dijelom utjecala i konferencija Jeroma Powella, koja je izjavio da je rezanje tih kamata u 12. mjesecu koje se spomenuo daleko od sigurnog. Nakon Powellovih komentara čak su izgledi na ono FedWatch alatu CME grupe pali sa više od 90 na 70%, što je prilično značajan pad. Ti misliš da će se ići na rezanje do kraja godine? Ja bih očekivao još 25 BPS-a, znači kao što se dogodilo sada. Naravno da, mislim, da sam ja na mjestu Jeroma Powella, mislim da je čak i opasno i politički, možda čak i legalno reći, sigurno ćemo nešto napraviti, jer vrlo je on svjestan kako njegovo ponašanje i riječi utječu na tržište, a i naravno čovjek želi držati sebi otvorene opcije jer svašta se može desiti bilo koji dan i tjedan, a do tad ima vremena. Tako da bi i ja na njegovom mjestu se ogradio i rekao, razmišljamo, ali daleko je od sigurno bilo što. Zapravo, Powell je ovdje sasvim realan, kao što ti kažeš, gledaj, čak bi se rekla jedan od rijetkih odraslih osobi. Jer, kako on sam kaže, ne znamo što se događa, nemamo podataka, država je u shutdownu, board je čak podijeljen, dakle FOMC, odbor za otvoreno tržište, tržište rada slabi, potrošnja raste, na snazi je no hire, no fire, dakle politika zapošljavanja. Sve u svemu, jedna je čudna situacija u ekonomiji SAD-a. Kako ti ocjenjuješ to stanje preko bare? Pa mislim da, slažem se s tobom, čudno je, ali vratio bi se samo i na političku situaciju koja je, znači, predsjednik Trump jako čvrsto nastupa sa svojim programom. Mi smanjujemo dug tako što ga naplaćujemo izvana tarifama, ali ga u stvari ne naplaćujemo izvana, nego svojim ljudima naplaćujemo više zbog tarifa. Absolutno. Ali i naravno da je on svoju i kandidaturu, a i prvu, a sad i drugu, zasnovao na nekim populističkim mjerama koje sad mora dokazati. Midterm je sljedeće godine, mora ih dokazati, mora nešto napraviti. I naravno da je njemu u interesu da se kamatne stope drastično smanje, ne 0,25, nego na 2, drastičnih rezova. On je čak spominjao na 1% ili nultu. Tako je, jer naravno da onda sve je, novca je sve više u optjecaju, tržište vjerojatno ide gore, on izgleda bolji i tako dalje. Ali ja nisam još vidio da se netko ne slaže od recimo velikih makroekonomista da je taj dug
američki koji konstantno raste stvarno ogroman problem. I to je nekakav slon u sobi kojeg svi potiho ignoriramo i svi gledamo, dobro, partije sad, daj samo da ne bude taj krah kad sam ja na stolici predsjednika. To je moj nekakav subjektivan dojam, daleko sam ja od nekog makroekonomista, ali to se već provlači godinama, ne znam, ljudi kao Peter Schiff, ti ljudi koji se zalažu za zlato uvijek pozivaju na to, pa i Bitcoin, fundamentalisti koji se zalažu da je Bitcoin fundamentalno novac, čekaju na taj, ajmo reći, krah američkog dolara. Pričali smo o tome prošli put, ne bi se tome ja veselio nikako, jer to je baš težak i brutalan proces. Ne, mnogi će reći ovo što si ti rekao, da on želi do kraja svog mandata jednostavno, pa makar i dijelom frizirati podatke kako bi se pokazao kao ekonomski mag, što li. I samo, oprosti što prekidam, da ne bi bilo kao Trump je po tome poseban, nije. Ne. Mislim da je to standardni modus operandi modernih političara koji imaju mandate od 4-5 godina. Da, ali je Trump ovdje na steroidima. Da. Ok, koliko je za kriptotržište bitna ta najava da se američke monetarne vlasti, dakle ta Powellova najava, da okreću 1.12. ka monetarnom popuštanju, kvantitativnom popuštanju, jer možemo mi to zvati zaustavljanjem smanjenja bilance Feda, možemo mi to nazivati printanjem novca, kako god hoćeš, ali sigurno je da će donijeti likvidnost u sustav. Da, i svi se u kriptoindustriju nadaju pozitivnom utjecaju na to, pozitivan utjecaj toga na kripto tržište. I vjerujem da će ga biti, ali mislim da će biti puno koncentriraniji u par, možda 10-ak kriptovaluta. Da, stvarno sam sve više skeptičan prema tom nekakvom širokom, sveobuhvatnom altcoin ciklusu gdje sve ide prema gore. Mislim da će biti fokus na nekih par velikih i da će oni od toga imati benefite. ETF-ovi su tu jedan od tih načina za kupovinu tih velikih kriptovaluta, ali su i vrlo volatilni elementi u smislu kad ljudi počnu izlaziti, ETF-ovi likvidiraju, nema tu da, moglo je biti nešto ala Bankrun. Da, i naravno da ako sam ja BlackRock ili Bitwise koji izdaje taj, ja nemam nikakav hedging rizika toga, ja sam samo tu posrednik, oni prodaju, a realno možda malo što mi prešućujemo, ti ETF-ovi trenutno su dominantno prodani retail korisnicima zato što još se malo toliko to ne prodaje, ne gura agresivno većim sigurnijim investitorima, nego se govori o 0,5% alokacije, 1% alokacije, dok retail je tu puno rizičniji jer želi nešto više stvoriti. Sad, drugi katalizator, od kojeg opet nismo dobili puno, osim Feda naravno, trebao je biti sastanak američkog kineskog predsjednika u Seulu u Južnoj Koreji. Iako je Donald Trump taj sastanak nazvao fantastičnim, od 1 do 10 on je ocijenio sa 12, znači bio je baš dobar. Iako su navodno postignuti sporazumi i oko carina i oko rijetkih minerala, i tu tržište nije odreagiralo s pozitivom. Ko je tu razlog? Pa ja bih ovako rekao. Ajmo se staviti u poziciju da stvarno idemo na taj sastanak, ili kao predsjednik Trump ili kao predsjednik Xi. Postoji dio sastanka koji je duboko organiziran, s dubokim temama, ozbiljnim, ne znam, nekakve obavještajne agencije su uključene, velika politika, znači sve one ozbiljne teme. I onda postoji ova medijska, ajmo je nazvat, ne znam, PR dio, gdje se mi rukujemo, nasmijemo, da, bilo je super. I jedino kad bi mi rekli ne, nije bilo super, je baš da se nešto desilo i još moramo tu uračunat metode Donalda Trumpa gdje on nekad jednostavno iz svojih razloga baca bombe pod navodnicima da bi drugu stranu pokušao nekako stjerati u kut. Prošlo je super, Bog zna zašto. Iz informacija koje mi sigurno u medijima nećemo vidjeti i nemamo pojma o čemu su pričali stvarno. I rekao bih da su se sve odluke na tom sastanku donijele u tjednima prije sastanka. A taj sastanak je bio ok, možda ćemo nešto potpisati ili možda ćemo nešto baš konkretno raspraviti, ali puno stvari se desilo ranije. Bar mi to ima smisla, jer mi je jako teško zamisliti da se
oni nađu i u dan, dva riješe probleme između SAD-a i Kine. Meni je to malo nezamislivo. Ali zašto tržište nije odreagiralo? Pa mislim da smo već lagano počeli kao tržište malo tupiti na Trumpove komentare, ispade, izljeve, prijetnje, povlačenje prijetnji. Možda nam to već malo malo smo navikli na to. Ma čak će dio analitičara reći da je problem, da se ovdje zapravo radi o samo pauzi, predahu pred repozicioniranje i onda opet kreće show. Može biti, mislim, jako je komplicirana tema za mene odnos između SAD-a i Amerike. Ima toliko nivoa politike, agresije, naoružanja, tehnologije, dronova, ulazaka na različita tržišta. AI? Da, AI. Pa mislim, recimo, automobili. Mi sad imamo u Hrvatskoj, dolaze neke tvrtke iz Kine koje, nisu prije dolazile. I to je ono za što mi kao javnost znamo. Kažem opet, ko zna za šta uopće ne znamo i što se događa u pozadini. I samo bih tu naglasio jednu stvar, da politika Kine je drugačija zato što predsjednik Xi ne mora aktivno razmišljati o svojim midtermsima. Nego on može razmišljati o sljedećem petogodišnjem planu. Da. O 15. petogodišnjem planu. I on ne mora internu politiku voditi gdje on, mora, ali puno manje i na drugi način, gdje se on stvarno može, i on može recimo aktivno planirati 20-30 godina u budućnost, kao što Kinezi rade. I s te strane je njemu, i Kinezi su kulturološki strpljiviji i nemaju takvo agresivno i nasilno, ajmo reći, razmišljanje kao Amerika, koja je prinuđena zbog svog sustava tako se ponašati. Ušli smo u peti tjedan shutdowna, koji bi vrlo skoro mogao postati najduži u američkoj povijesti. Prijašnji, odnosno za sada najduži je opet iz Trumpovog prvog mandata, 35 dana. Koliki je problem shutdown za tržište? Pa mislim da je problem. Znači, kratko smo prije rekli, vlada ne radi jako puno sektora u toj vladi, malih agencija ili recimo tih agencija koje te podatke izbacuju van, jednostavno ne rade. Zatvoreni su. Vlada je paralizirana. Tako je. Sad, cinik u nama će možda reći, pa dobro, i kad nisu paralizirani, ali nije tako. Ja mislim da se ti shutdowni strateški rade od jedne ili druge strane da bi se nekakvim leverageom nešto postiglo. Jasno, to je to. To je to. Sad, Trump koji igra tu igru bullyinga, njemu je to normalno, ali smo vidjeli u nekoliko puta da li svojom voljom, da li ne svoje volje i ko zna iz kojih razloga se povlači, pa opet napada, povlači. Mislim da će biti dovoljno pameti u američkoj administraciji s jedne i s druge strane da se taj shutdown zatvori prije nego da dođe do nekakvih ozbiljnijih šteta, što god to značilo. I ja mislim da Trump sa tom idejom unošenja te nestabilnosti pokušava u nekakvom mraku, u nekoj sivoj zoni neke svoje programe i politike progurati. Ok, hvala ti za sada, a hvala i vama za sada, poštovani gledatelji. Napravit ćemo kratku pauzu za sponzora današnje emisije, pa se vraćamo u studio. I evo nas natrag. Ok, 10. je mjesec, pa evo praktički iza nas. Ništa od Oktobera. Treba li to brinuti? Evo, prvi puta nakon 2018. Bitcoin završio 10. mjesec u crveni. Da li treba brinuti? Pa mislim, ako je bilo očekivanje. Zadnji put kad smo razgovarali, pitao si me da li očekujem šesteroznamenkasti Bitcoin. Ja sam rekao, ukoliko sve bude dobro, da, imamo priliku i evo tu smo. I je. I sad moramo svi biti svjesni te volatilnosti i tog rizika. Ja mislim da je već sada Bitcoin napravio puno i etablirao se puno. I ako mogu reći stvar o kojoj najpozitivnije mislim,
je da Bitcoin čak i u trenucima nekakve teške krize, nekakvog novog sukoba, ne vjerujem da će padati drastično kao što je padao prije. Mislim da se stvarno Bitcoin kao kriptovaluta etablirao na široj globalnoj sceni kao nešto što, ok, ovo stvarno ima neku vrijednost. Tako da, ako mogu biti u nečem bullish, reći ću, kad bude pao, neće pasti kao što druge stvari padaju i mislim da će se puno prije oporaviti. A čak vidim i situaciju gdje samo nastavi polako, smanjuje se volatilnost i postaje rast, što mislim da je super. Pa ajmo o toj situaciji u kojoj raste, jer pred nama je 11. mjesec, koji je povijesno gledajući najbolji za Bitcoin, prosječni rast je čak 46%. Ok, tu je naravno taj rast zato što je 2013. bilo 450%, nevjerojatnih 450%, pa je malo napumpalo. No, očekuješ li novi all-time high u sljedećem mjesecu? Da, očekujem. Ako baš moram odlučiti se na da ili moraš. Očekujem, rekao bih da je do kraja godine zbog raznih stvari, očekujem da se pozitivno nešto desi, da dođe nama malo svima euforija i onda bih rekao možda 12. ili 1. ali vjerojatnije 1. malo pad, što znači pad, ne znači pad sad 70%. No dobro, to bi radi sezonalnih okolnosti. Nisam nešto moglo, jako, Da, moglo bi. Ali postoji opet druga strana koja kaže, sad ako svi to uzmemo zdravo za gotovo, onda ćemo svi u 12. otvoriti hyper longove i u 1. hyper shortove. I onda se desi onaj petak prije par petaka i onda smo svi ono. Koliko tu ima manipulacije? Pa mislim da ima puno. Mislim da je to sad već javna tajna, ako je tako nazovemo. Ima puno, ali rekao bih da ne smeta cijeloj industriji dovoljno, jer dovoljan dio od te manipulacije profitira, tako da nismo spremni još riješiti se toga. Zvuči malo negativno, ali tako je kako. Dobro. Trenutno se stiče nekakav dojam da investitori čekaju neki novi katalizator, neku najavu, objavu, nešto što bi im dalo potvrdu da ciklus još uvijek traje. Budući da su oni najvažniji, znači bikovska struktura tržišta je tu, smanjenje kamatnih stopa je tu, zaokret što se tiče kvantitativne monetarne politike Feda je tu, već je to sve u igri. Dakle, što bi to moglo biti? Koji bi to katalizator mogao biti? Pa, ukoliko gledamo te monetarnu politiku i financijske prilike, to je već tu. I na temelju gledanja samog toga, da baš drastično pojednostavim, nije baš tako, ali ukoliko padne ljudima s neba malo više ekstra novca i svi su svjesni da ako ga drže u dolaru ili u euru gube kupovnu moć, razumni investitor, prosječni investitor će raširiti po košarici svega, uključujući kriptovalute, pa će to podići cijenu. Ali ako tako gledamo, onda i u suprotnom slučaju će isto napraviti drugačije. Ja ne volim isključivo taj pogled, jer taj pogled svodi sve asete na meme coine. Jer doslovno onda nema veze. Onda ću pitati drugog investitora što je on kupio, ajmo se svi dogovoriti pa ćemo kupiti to, jer kao svi to. Ali taj katalizator, ja mislim da me pitaš da li ima neki fundamentalni katalizator, neki use case, nešto. Upravo to. Ja bih se veselio nekom katalistu koji kaže, sad ću, kad dođe nekakav pad, ne prodati taj asset zato što fundamentalno malo više vjerujem u njega zbog nečeg. A toga vidim jako malo do ništa. I ako toga vidim jako malo do ništa i otvori mi se 7 novih vrata, ja ću staviti sedminu u sva ta vrata, dok ima više novca ima, kad nema izvučem. I imam 0 ravno osjećaj. I to naravno veliki hedge fondovi, veliki fund manager to rade, jednostavno se emotivno odvoje od tih aseta i stvari koje posjeduju. I ne vidim baš nešto da bi fundamentalno promijenilo taj stav prema i jednoj kriptovaluti. Kažem opet, možda cinično, ali to je moj stav. Ne, sve u redu. Zanimljivo je ovo kretanje cijene Bitcoina. U jednom trenutku izgleda, zapravo zanimljivo je cijeli ovaj 10. mjesec bio. Od
otprilike smo tu gdje smo i bili dok smo krenuli, a desilo se puno toga. Znači od all-time high-a do rekordnih likvidacija. Ali to kretanje cijene Bitcoina u jednom trenu izgleda da će doći do novog cjenovnog rekorda, a u sljedećem već gubi tu važnu liniju trenda. Je li ovo trenutno samo buka ili nešto ozbiljnije? Ja bih rekao da je sve buka u zadnjih baš jako puno godina. I sad možda izbjegavam direktno pitanje, ali ja ovako vidim. Zlato ide gore, nekretnine idu gore, Bitcoin ide gore, Ethereum ide gore. Generalno pričamo, ne sad u zadnjih 5 dana, nego ono. Dobro, dok raširiš horizont. Da, i dionice idu gore, dionički indeksi idu gore. Meni to ne zvuči kao sve grane ekonomije cvjetaju, meni to zvuči ono po čemu cijenimo to sve gubi na vrijednosti. Da li je to dolar, da li je to euro, je bilo koja druga. I sad ja predviđam jedan scenarij, hipotetski. U jednom trenutku dođe do pada tržišta i ljudi, što radimo u padu tržišta, kupujemo dolare efikasno ili eure, kupujemo neki fiat. I što u trenutku kad mi shvatimo da sljedećim monetarnim olakšavanjem ili nekom politikom mi za te eure, dolare možemo kupiti manje onoga što kupujemo svaki dan? Što onda? Jer ja mislim da u tom trenutku nastaje panika. I sad mi radimo paralelu, argentinska valuta, jugoslavenski dinar, Zimbabve, ali to sve bljedi u usporedbi sa dolarom. Jer ja postavljam pitanje, što ako svi vidimo, pa dolar nije siguran. Što onda kupujemo? U tom trenutku jedino što mi se nameće kao logičan odabir, jako težak, je zlato i Bitcoin. I sad, koliko je taj scenarij vjerojatan, ne znam, nadam se da nije baš tako, jer mislim da je to drastičan. Ali kad opet kažem, sve ide prema gore, jer smo jednostavno, to se debasement rate se zove, vrijednost tog samog novca prema kome sve računamo smo smanjili i onda sve izgleda, pa se onda ide u nešto izgleda da ide gore. Što je čvrsto. I onda kako mjerimo svoju kupovnu moć, kako mjerimo svoje bogatstvo? Nemam dobar odgovor na to. Svako može reći, ne znam, koliko košta Big Mac, koliko košta, ne znam, kvadrat stana, svako ima neku svoju metriku. I po svim tim metrikama novac gubi vrijednost. I po svim tim metrikama Bitcoin dobiva na vrijednosti. I zlato. Da. Dobro. Je li ovo sada samo privremeni zastoj ili smo možda došli do kraja ovog ciklusa? Ja bih rekao da je privremeni zastoj. Jer 100 puta do sad sam očekivao da je to. Ok, da. Evo, sad će triježnjenje. 2020, evo, ok, sad je to. Nije. 2022, 3, 4, svake godine... Htio sam te pitati je li kraj ciklusa? Pa... Ako definiramo ciklus kao altcoin ciklus, ili, ako definiramo... Četverogodišnji Bitcoin ciklus, znači kada bi gledali te nekakve povijesne obrazce, prema svemu bi trebali biti ili na kraju ili pred samim krajem. Razumijem, ne bih rekao da je. Da je kraj, mislim da smo došli u period ili produžavanja, ako ga zovemo ciklusa koji je povezan sa halvingom, ali bih rekao da je puno viša sada paralela sa biznis ciklusom, sa tim poslovnim ciklusom, sa olakšavanjem. Nismo još došli do točke gdje je kamatna stopa najniža. Očekujem, isto predviđanje, ali kraj ciklusa negdje u 5. 6. mjesecu. 5. bi bio sell in May and go away, to bi bilo po meni školski, mada daleko je sve više od školskog, ali tu bi očekivao kraj. Ne bih, kažem, opet očekivao drastičan rast altcoina. Očekujem rast, ali ne čak ni dolazak do all-time. Ali znaš što se događa u petom? Upravo oko tog termina. Smjenjuje se gospodin Powell i dolazi novi neki magični koji će samo reći sad smo imali na 3, sad imamo -4, jer tako je rekao. Mislim da je to, malo mi to isto karikiramo i da sam ja na mjestu Donalda Trumpa bi stavljao ta očekivanja, ali nije biti chair federalnih rezervi stvar samo ja narihtavam 1% zato što me je predsjednik tu postavio. Ima ozbiljne velike posljedice i mislim da to svi shvaćamo. Ako se tako nešto desi, to će ostati u povijesti po meni kao pa čekaj, tad ste vidjeli valjda da je gotovo. Jer ako mi stvarno
na temelju ja sam te postavio i ti ćeš zbog toga smanjiti drastično, znači baš drastično smanjenje, ignorirajući sve ostalo, to je stvarno veliki problem. Ja bih se usudio reći da to onda, mislim, to više nije kapitalizam. Onda dolazimo do onog scenarija u kojem ljudi jednostavno počinju preračunavati vrijednost svoje imovine u Bitcoinu ili zlatu. Pa ili nakon nekog vremena, jer prvi trenutak toga prvi val će biti padobranski novac. Da, i bit će super, onda će nakon nekog vremena doći otrežnjenje i sad je samo pitanje koliko tog padobranskog novca svi mi možemo prihvatiti. Ne znam, ali samo da još jednu stvar kažem, meni to onda više ne liči na kapitalizam. I sada smo već u točki gdje najbitniji kapitalistički događaj je što jedan čovjek kaže iza govornice jednomjesečno ili u 2 mjeseca. Realno, to je trenutno, tržište na to reagira. Mislim, meni to zvuči dosta... Mislim, apsolutno, imali smo ovaj tjedan, smo imali 20% S&P 500 kompanija imalo, predstavilo svoje financijske izvještaje za treći kvartal. Među njima i 5 iz The Magnificent Seven. Ništa. Nema reakcije tržišta, apsolutno nikakve. Upravo to, čeka se Powell, čeka se Trump. Ja samo hoću reći, ta Amerika, Sjedinjene Američke Države, i mislim da se Nick Szabo je stavio na Twitter sličnu objavu, do sad su se... Misliš sad točno Nakamoto? Ok. Da, SAD je socijalistička tvorevina koja se pretvara da je kapitalistička, a Kina je ono drugo, obrnuto. I to mi počinje više zvučati kao istina, jer stvarno nije način. Odnosno, mi ako kažemo da je to način, onda smo praktički prihvatili da je slobodno tržište propalo. Jednostavno smo prihvatili. I onda ako neko nešto zezne, kukamo da nam treba više regulacije. Kad nas hoće regulirati, kukamo, a ne, to komunizam, nemojte nam se miješati. I ako nema regulacije, mi se detoniramo sami unutar 2-3 tjedna, Tako da, ne znam. Ne vidim baš da je nešto pod kontrolom. Koji su najveći faktori rizika kraha cijene Bitcoina? Mislim, ne možemo biti pozitivni i pričati samo o... Aha, do sad smo bili pozitivni. Pa jesmo. Čekaj, rekao si da će najvjerojatnije sve rast. Gledaj, moramo razmišljati o nekakvom krahu. Dobro. Dakle, o tim dramatičnim, pesimističnim scenarijima, ja ću reći da mislim neizglednim, ali ipak mogućim. Dakle, koji bi bili ti nekakvi faktori rizika? Mislim da bi najdrastičniji po meni najdrastičniji rizik trenutno je MicroStrategy. Ukoliko, neću se pretvarati da znam sve detalje strukture raznih fondova i financijskih instrumenta koje MicroStrategy, odnosno sad Strategy izdaje. Nema veze, ti želimo tvoje mišljenje. Ali odnosno Michael Saylor je uvjerio generalnu, ajmo reći, investitorsku populaciju da je on stvarno našao super stvar koja radi. Zauvijek, i kaže zato što će Bitcoin beskonačno rasti. I kaže čak i ako ne raste, ne prodajem zbog, i sad ima dubokih objašnjenja. I u redu, ako je to stvarno tako i to se desi, ok. A ukoliko Strategy iz bilo kojeg razloga počne prodavati, mislim da to vodi do kaskadnog efekta. Svi ovi drugi datovi, digital asset treasury, su po meni puno rizičniji, ali su i namješteni tako da budu što jednostavniji, što prije otvoreni i da se nakače na taj hype koji je Saylor napravio, da bi ga pokušali kopirati. Rekao bih da je jako, jako puno njih loše kopije koje preuzimaju puno više rizika jer moraju obećavati puno više i mislim da će ih puno kolabirati. Što mene izgleda mi kao da su datovi i VC-evi prije godinu dana novi retail. Tako mi izgleda. Novog retail investitora, osobe koja dođe sa $2000 i kupi malo BTC-a, trenutno nema, ali zato ima ovih novih retaila koje ja zovem, koji imaju puno više novca i nekako se isto hvataju na te priče. Jer ne može me niko uvjeriti da to nije hvatanje na priču ako ja preko noći svoju kompaniju koja se bavi nečim šestim prenamijenim. Apsolutno, mislim pa to većina, od medicinske opreme do hotelijerstva i tako dalje. Kad smo ovih koji se bavili hotelijerstvom, Metaplanet, dakle... Bavili su se. Jedan od vodećih Bitcoin datova, evo, znači Navim je pao ispod 1.
isto ne mora, znači hoću reći, ne mora puknut odnosno strategy sada. Da. Može puknut niz tih malih i opet dolazimo do velikog problema. I što ako u stvarnom nekakvom ludilu nakon helikopter novca odjednom nije dovoljno što strategy daje 5, 10, 15, 20%, ne znam koliko daje. Ajmo sad ući u ovu kompaniju koja je prekjučer otvorila Solana ili ADA ili nešto, jer oni daju 40. Mislim, i onako je novac džabe, što ima veze? To su problemi. A to ponašanje je doslovno ponašanje retaila sa jako velikim leverageom. Je. I to recimo može dovesti puno jačeg kraha tih altcoinova i puno manjih kriptovaluta, a naravno da će dio kaskade se odraziti na Bitcoin. Ali kada bi došlo do kraha Bitcoina u tom nekom ludom scenariju, što bi se događalo s ostatkom kripta? Je li to onda potpuna sistemska zaraza ili ne? Jer Bitcoin je do sada služio kao to sidro i altovi su duboko ovisili o njegovim performansama. Kada Bitcoin ide gore, oni idu gore. Kada Bitcoin ide dolje, idu i puno jače dolje. Pa mislim da i dalje sidro, ali zadnji put kad sam bio tu pitao si me koja je šansa da dođe do flipaninga, odnosno da će tržišna valuacija preskočiti. Tržišna kapitalizacija preskočiti. Da, rekao sam i dalje mala i tvrdim i dalje, ali prošli put sam rekao da Solana isto nema šanse za preskočiti Ethereum. Sada i dalje to mislim, ali mislim da su šanse veće. Mislim da je Solana stvarno uspjela napraviti svoje tržište, svoj stav, svoj put i Ethereum se u zadnje vrijeme malo bori kako se s time nositi i uopće ideološki da li se treba sa time nositi. Mislim da je tu Ethereum malo u težoj poziciji, pošto i dalje je Ethereum jako velik i super projekt, daleko od toga da imam nešto protiv. Ali mislim da te tri kriptovalute, ne znam što mislite o Ripple-u, da ti budem iskren, ali stvarno ne znam, te tri kriptovalute imaju šansu postati neovisni, ajmo reći, proizvodi za sebe i naći svoje niše. I u tom trenutku, rekao bih ne u sljedećih godinu, dvije, ali možda kroz 5 ili 10, može doći do nekakvog potpunog decouplinga između Solane i BTC. Upravo te zato htjeli pitati, je li, sad će me BTC Maxi prokleti, ali Bitcoin doista trenutno nema utility. Dakle, ima samo povjerenje, vjeru Michaela Saylora i ostatka da će postati nešto ala digitalno zlato. Ethereum, ajmo se njega dotaknuti, teoretski bi mogao biti kralješnica nekog novog financijskog sustava. Mislim, hoću reći, ima neki utility. Da, mislim, isto to možemo reći za Solanu. Zato te i pitam, postoji li, je li moguće nadati gdje bi unatoč krahu Bitcoina dio altova koji imaju use case-ove preživio i da pače imao bolju izvedbu nego Bitcoin? Naravno, postoji, puno je teži taj scenarij. Znači, pokušavam zamisliti u trenutku ako Bitcoin padne 90%, da sam ja nekakav BD za Ethereum, jako je teško sad doći do nekog entiteta i reći, nema veze, to je sad palo, ali vidite, trebate vi ovo koristiti. Mislim da je za taj trenutak jako potrebno prestati gledat ETH kao investiciju. Može i Solana biti. Ne, mislim da isto. Da, uzimamo primjer ETH-a, isto je, slažem se. Možemo imati špekulativni, odnosno investicijski sektor koji gleda kriptovalutu kao investiciju ili špekulativnu ili kakvu god, ili fundamentalnu, ali onda moramo imati korisnički nivo koji kaže ja kupujem 2 ETH-a zato što mi je to potrebno za X transakcija u svom poslovanju i ja ga knjižim kao trošak poslovanja. Upravo to. I to bi bilo divno i mislim da se možda već i negdje događa u nekim većim sustavima, tvrtkama, isto tako za Sol, isto tako za bilo koju drugu. I fundamentalno kad bi imali, a na Ethereumu bih rekao da već postoji, projekte koji zarađuju i protokol koji nagrađuje svoje validatore, to je onda održiv sistem.
Milan Horvat iz FIME, gostujući ovdje, je rekao da vidi da će s vremenom dominacija Bitcoina pasti na jednoznamenkasti postotak, upravo radi razvoja digitalne imovine, radi use case-ova, radi razvoja cijelog ekosustava. Kaže da je potpuno siguran. U tom kontekstu onda govorimo o tom decouplingu. Što ti misliš, je li moguće da dođe do takvog pada dominacije? Mislim da je i mislim da gospodin Horvat zna jako dobro o čemu priča i zašto to priča, ali mislim da on gleda jednostavno na nekakvom vremenskoj traci puno dužoj nego ja. Sasvim sigurno, da. Za 20 godina, 30 godina, zašto ne? Ali u tom jako je teško... Za 5? Za 5 ne bih rekao. Za 5 da Bitcoin padne na jednoznamenkastu dominaciju mi je jako teško zamisliti. Ali opet ovisi o tome, mislim i te metrike koje smo mi sami definirali. Da, tržišna kapitalizacija je metrika iz nečeg drugog, ali ajmo reći ovako. Ja na Solani, ne znam, princ Abu Dhabija sam i tokeniziram, što god to značilo, cijeli elitni kvart u Abu Dhabiju i to uspije, pa drugi, pa treći, pa peti i sad je tržišna kapitalizacija onog što sam ja tokenizirao i možda sam mu ja i definirao cijenu, jako velika. Metrike su jako, upitno je što, kako stavljamo u odnos jednoga prema drugome. Da li vjerujem da će Bitcoin želi zadržati samo svoju ulogu očuvanja vrijednosti, niti želi postati, i trenutno sad vidimo jako teške i možda i ružne nekad rasprave između u Bitcoin community oko toga da li prihvaćati transakcije ili ne i kako to. Znači, mislim da se oni žele držati toga, ok, mi smo store of value i želimo biti store of value i čak je i bolje da ne bude sve u tom nekom store of value. I mislim da je pozitivno ako dođe do točke gdje Bitcoin ima mali market dominance, ali i dalje ga svi smatraju kao da ovo je stvarno dobro. Koliko je značajan ovaj debi alt ETF-ova, dakle Solana, HBAR i Litecoin? Spominjali smo ih nešto ranije. Pričali smo o tom otvaranju vrata. Jest bitan jer otvara drugim investitorima prostor za ulaganje. Otvara ljudima koji su navikli u svom okruženju kod svog brokera imati instrumente i ulažu samo u te instrumente. Ali ne bih to gledao, ako gledamo to na način, sad više ljudi može kupiti pa će cijena ići gore, to je malo opasno i malo je slippery slope. Ajmo reći ovako, sada puno više ljudi vidi to i puno više ljudi će pitati, a što je to? I na nama je kao industriji da što bolje ta pitanja odgovorimo, jer ih sad pitaju puno ozbiljniji, iskusniji, pametniji ljudi i mi moramo kao industrija jednostavno to prihvatiti i naći način nekako odgovoriti ta pitanja. Jer ako ih ne odgovorimo, onda to ljudi neće kupiti. Ili će kupiti čisto spekulativno, kako smo pričali. Ba da, to se vidjelo i prvog dana trgovanja. Solana je napravila respektabilnih 69,5, ako se ne varam, milijuna dolara priljeva. HBAR i Litecoin su napravili praktički ništa. Tako da se to se vidi iz tog prvog dana. Sad, ti si prvenstveno jedan Cardano čovjek, iz te se zajednice potjekao. Pa što se događa sa Cardanom? Ima li tamo kakve aktivnosti, ima li života? Uglavnom se zapravo o Cardanu priča kada osnivač Cardana, Charles Hoskinson, nešto izjavi ili napiše na X-u. Tako je, ja se uporno veselim trenutku kada to više neće biti tako, ali da, i dalje je tako, i dalje Charles, taj glavni lik koji tu zastupa Cardano, i Cardano i Charles su neodvojni u bilo kakvog razgovora, u bilo kojem kontekstu, s bilo kim. Da li je to retail investitor, da li je to institucija ili bilo ko. Mislim da to nije pozitivno. Mislim da kad smo kod toga, Charles je u procesu izdavanja nove kriptovalute i novog projekta i tako dalje. Cardano trenutno po meni nije u dobroj poziciji, mislim da je u nekakvoj pat poziciji, ne zna community kako privući novi interes, što napraviti, kako napraviti, tako da se shvati ozbiljno. Jako je velik taj jaz između Cardana i ostatka, ajmo reći, VM-a i drugih
tako da i Cardano fondacija trenutno radi na nekakvim uključivanju u messaging protokole, ne znam, Layer Zero ili tako nešto, da bi se jednostavno taj Cardano spojio sa... Pa dobro, gdje je problem? Zašto nema tu aktivnosti? Mislim, ako pogledaš TVL, 280 milijuna Cardano, Ethereum 86 milijardi, Solana 11,5 milijardi, BSC 8,5 milijardi. Mislim, to je neusporedivo. Znači, a ADA, zanimljivo je, i dalje 11. na top ljestvici kriptovaluta i oko 23 milijarde tržišne kapitalizacije. Nakon to čega, mislim? Točan odgovor nemam, da ga imam... Vjeruje zajednica. Vjeruje zajednica, postoje razne teorije. Postoje teorije da rani investitori koji su jako rano kupili ADU, čak u pre-sale-u ili netom potom, su stari ljudi koji jednostavno niti znaju, niti žele koristiti kriptovalutu i drže svoj kripto negdje. Da li to na nekom centralized exchange-u teorija ne drži vode, ali da. Ni meni, ali kažem, jednostavno je jako ADA u svom chain, znači na on-chain activity je jako inertna. Većina tokena, coinova stoji, nigdje se ne miče. Čak je jako puno coinova u stakingu. Ali u stakingu poolova koji su ugašeni. Znači, taj staking više ništa ne privređuje. Znači, neko je 2020. ili 2021. stejko i zaboravio na to i više ni ne zna kako, niti ga vjerojatno zanima. I da li je to opravdanje, da li je to objašnjenje za sve? Nije. Naravno da nije. Ali nema tu nekog jasnog odgovora da je to opće znano, samo ako se ovo napravi, onda će biti sve super. Postoji problem i u tom on-chain i u finalnosti treba dugo čekati, blokovi su, vrijeme između blokova je relativno dugo, postoje ta tehnička ograničenja, postoji taj fundamentalno, ajmo reći, netrpeljivost prema Cardanu, odnosno prema Charlesu, jako drugačija tehnologija, to standardno nekakvo, kao tu uspoređujem sa Rippleom. Opet kažem, ja ne znam ništa o Rippleu, ja samo dajem benefit of the doubt i kažem, možda ljudi rade super stvari, ja samo ne znam. Ali isto tako puno ljudi u kripto zajednici kaže, ma ne, oni su prevaranti, skemeri, ne želim ništa imati sa njima. Mislim da ima i toga. Nemam, kažem, neki jasan odgovor, mislim da Cardano sve teže se nosi s tim problemom. Ne vidim baš neki... Iako vidim da u community-u je sad to puno više, postoje sad i alternativna node rješenja i sad se i treasury otključava, tako da će biti puno više novca u opticaju, da i drugi entiteti preuzmu ulogu IOG-a i nadajmo se smanje tu vrijednost Charlesa kao nekakve vodeće ikone, ali vidjet ćemo. Što je s onim planom koji je pa onako prilično glasno odjeknuo, a to je da bi Cardano postao kao svojevrsni most za Bitcoin DeFi? Pa mislim, to je, mislim... Je li to realno? Ne znam koliko je to... Je li to realno? Pa mislim, je ako se neko toga stvarno uhvati i napravi, ima financiranje, volju i želju i potporu svega drugoga. Ali mislim da je puno lakše doći u javnosti i reći, to će se dogoditi, pa daj Bože da neko kupi malo ADE. Mislim da je puno tih stvari, ali nije to na Cardanu samo, mislim da je to generalno u našoj industriji, svi vole te neke super soundbite-ove za medije, svi vole imati super pompozan članak na Coindesku, na Cointelegrafu i onda nam treba 5 godina da to napravimo, ali to prešutimo zato što... I nije naravno Cardano po tome ništa poseban i... Puno je pokušaja, puno je projekata koji su i od Bitcoin fundamentalaca koji imaju nekakav Bitcoin Layer 2 pa ga žele spojiti sa, ne znam, Babylon i tako dalje, koji spajaju i svi imaju neke različite nivoje uspjeha i dalje ne vidim da je neko baš, ajmo reći, uspio, što god to znači. Evo zaključno, jesi li optimističan što se cijene ADE tiče do kraja ciklusa i vidiš li da bi preskočila svoj sadašnji all-time high negdje oko $3.10? Da, mislim da će rasti cijena ADE inercijom sa svime ostalim, ali ne vidim da će preskočiti all-time high. I onda je stvarno postaje veliki upitnik, ako ne preskoči taj all-time high, kao i sa drugim kriptovalutama. Imao sam isto jedan post na X-u, ako recimo vrh Bitcoina bude 140,
čisto hipotetski, što nas stavlja na 2 puta od prošlog all-time high-a, onda svaka druga kriptovaluta, po mojoj vrlo bazičnoj matematici, treba napraviti barem 2 puta više od svog all-time high-a da bi bila jednaka s BTC-om. Naravno da to nije baš samo tako, ali trivializiram nešto, jer često puta mi kao traderi, investitori volimo trivializirati. Nije da svi sad imamo neku ultra, hiper, fundamentalnu, super, duper analizu, nego malo pogledamo i naročito kad usporedimo sa rizikom koji nosi ADA i koji nosi BTC, teško je reći, aha, ako sad ADA dođe do $1.70, zašto bi, i onda padne na 10 centi, zašto bi je sad ja opet, ne znam, teško mi je. Tako da nisam previše optimističan, ne. Filipe, hvala ti na gostovanju. Hvala vam. A hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Ako vam se ovaj intervju svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav od ekipe Cryptoversa.